On je puno grublji od vas prema predsjedniku kabineta Plenkovića. Predsjednik Republike Hrvatske, Zoran Milanović, je pošten i hrabar političar. Puno hrabriji od mene, priznajem. Zato je on predsjednik, a ja samo zastupnik. On je u svom životu donio dvije životne odluke koje ja nikad ne bi. Prvo, izašao je iz državne službe 2004. i zaposlio se u stranku. Drugo, izašao je iz Sabora 2016. i otišao raditi u privatni sektor. I on ima pravo malo više kritizirati nego ja. Jer ja imam, nisam lišen samo kritike, kao što kaže Branko Bačić. Mislim, je li ovo u redu? Još, je li to onda je ocjena, sad kad malo skačemo s teme na temu, je li to ocjena onda dvije godine Milanovićevog mandata? Ocjenu su dali glasači, a meni je jako drago da su među onima koji imaju najbolje mišljenje o njemu glasači SDP-a, jer je to znak da nije iznevjerio glasače SDP-a, je to znak da nije vođa desnice, jer vođa desnice u Hrvatskoj ne može biti onaj tko, dvije točke pod jedan, smatra da je Josip Broz Tito jedan od četiri najveća Hrvata u povijesti 20. stoljeća. Dva, želi zabraniti za dom spremni. Tri, želi skinuti etiketu genocidnosti sa naroda i govori o tome da se to nekad radilo Hrvatima, a danas Srbima, što nacionalisti na Balkanu ovoga inače redovno rade. Mogao bi još dalje nabrajati, mislim da sam imao i četvrtu, ali evo, mislim da je ovdje.